Dobar večer i dobro došli na ovo naše druženje od totalnog ja. Kao što znate započinjemo s meditacijom, ali danas ćemo prije meditacije dati jedan mali kontekst. O na što meditiramo, kako, zašto i tako dalje. Šta je inspirirano sljedećim video pitanjem kojeg smo primili? Pozdrav svima. Evo, zanima me što znači meditirati na neku temu. Kada se preporučuje meditiranje na neku temu i kako to izgleda. Pošto je meditacija da sedimo i da posmatramo svoje misli, sad meditirati na neku temu meni zvuči kao da treba da razmišljamo o toj temi. Evo, ako može, malo pojašnjenje u vezi toga. Hvala puno, pozdrav svima. Odlično pitanje. Znači, šta znači meditirat na nešto? Ima više stvari koje ljudi podrazumijevaju kad kažu da meditiraju na nešto. A, recimo, to možemo nazvat da je prvi koncept metode, <laughs> drugo je ulazak u dubinu i treće je meditacija u cilju rješenja nekakvih osobnih pitanja, problema. Pa krenimo mi redom. Znači, prvo ono što ljudi podrazumijevaju pod meditacijom na nešto, najčešće je samo modifikacija metode meditacije. Znači, tradicionalno i kako mi to ovdje najčešće radimo, mi meditiramo na brojanje daha ili na promatranje nekakve tjelesne senzacije koja je s time povezana na primjer uobičajeno je meditirati na senzaciju zraka koji ulazi u nos ili na trbuh koji se lagano diže i ispušta e sad kad odete recimo na neko ozbiljnije meditacijsko povlačenje ili općenito kad budete meditirali u kontaktu odnosno pod vodstvom nekog iskusnog učitelja ako je lijep dan on će možda reći uh, skupite svoje jastuke, idemo van. I onda ćete vi sjest pod stablo, na primjer, i on će reći meditiramo na list. Ili meditiramo na grančicu. Ili meditiramo na cvijet. Ili tako nešto. Šta to znači? To znači da umjesto da recimo brojiš svoj dah, ti fokusiraš svu svoju pažnju na primjer na list koji je na stablu i koji se lagano njiše na vjetru. I premda ovo zvuči možda kao minorna modifikacija, to može biti jako, jako, jako moćno. Uh, zato što te stvari imaju tendenciju da nas povuku unutra. Na primjer, uh, meditacija na list koji se lagano ljudje na vjetru je zapravo na neki način meditacija na prolaznost života, meditacija na a, okolnosti koje se stalno mijenjaju. A, također dolazimo u kontakt sa konceptima kao što je fleksibilnost, odnosno nepostavljanje tvrdih očekivanja. Jer zamislite da list se čvrsto drži za granu i m, ono nije fleksibilan. Malo jači vjetar bi ga puno lakše otrgnuo nego ako tako da zapravo meditirati na recimo list koji se ljulja na vjetru je moćna tehnika, malo izbacite oči iz fokusa i promatrate prolaznost svih stvari, i promatrate fleksibilnost koju taj list ima, ako imate sreće pa se list otrgne i možda padne dole, onda automatski zapravo imate i malu meditaciju na prolaznost života, na smrtnost, na neprijanjanje, na nemanje želja, na nevezivanje i tako dalje i tako dalje. Znači to je možemo reći da je meditacija na nešto može biti i modifikacija ove osnovne tehnike za meditaciju. Također, recimo, postoji škola Zena koja se zove Rinzai. To su, znači, postoje dvije glavne struje, dvije glavne škole u Zenu. Jedna se zove Soto, a druga se zove rinzaj. Ova soto škola. I zapravo ovo što mi radimo. Znači meditacija na dah. To se zove metoda tihog prosvjetljenja, ili kako oni to vole nazvati, to je metoda bez metode. E ali postoji druga škola, to je Rinzaj. Gdje vam učitelj zada pitalicu koju ne možete riješiti umom. Nema odgovora, odgovor je apsurdan. Na taj način vas zapravo ta metoda natjera da izađete iz glave, da prestanete mislit i da odgovor potražite srce. I to je zapravo ono što je moćno, ono što je najvažnije kod takozvane meditacije na nešto. Meditacija na nešto se radi da bi dobio odgovor on kraj uma. Odnosno, kad ti treba odgovor na koji tvoj um nije u stanju odgovoriti. I te pitalice u Rinzai škole iz Zena se nazivaju koani. Koani ili kungani. Kungan je kineska verzija, koanje je japanska verzija, ista je stvar. Vjerojatno se to već čuli. Naprimjer, neki od najpoznatijih koana na koje se meditira su, na primjer, kako zvuči pljesak jedne ruke. Znači, svi mi znamo kako zvuči pljesak dvije ruke. Vrlo jednostavno. Kako zvuči pljesak jedne ruke? Odgovor na to pitanje ne, ne mogu vam ga dati, on je besmislen iz perspektive uma. Ali vas povlači u dubinu i zapravo ideja je da gotovo nikad ne izlazite iz te meditacije. Ta pitanje koje vam dodijeli vaš učitelj, koje će on procijeniti da je za vas najbolje, vi biste trebali žvakat stalno. Uh, kaže se da je to kao željezna kugla koju progutaš i stoji ti u grlu i ne možeš je ni ispljunut ni progutat. Znači, to mora biti najvažnija stvar na svijetu. Uh, da se cijeli dan pitaš, na koji je pljesak jedne ruke, koji je pljesak jedne je je ruke, i onda te to povuče u dubinu, ali traži vremena. Također, neki od drugih poznatih koana, recimo jedan od mojih omiljenih je tko vuče ovaj leš? <laughs> Zvuči malo morbidno, ali o čemu se radi. Znači, recimo, neki čovjek umre. pet sekundi prije smrti i 5 sekundi poslije smrti njegovo tijelo je iz materijalne perspektive, iz biokemijske, fizikalne, koje god hoćete, identično. Apsolutno identično. Pa opet nešto se promijenilo. 5 sekundi prije smrti postalo je nešto što animira to, taj leš, to ta mrtvo tijelo. Pet sekundi kasnije više nije bilo. Šta se promijenilo? Znači, te, vuče vas meditacija u to. Ko vuče ovaj leš? Odnosno, šta je to unutar tebe šta te čini živim? Šta je to unutar tebe šta ti daje kvalitetu svjesnog bića? I to te također vuče u dubinu. Ima i raznih drugih uh, neću vam sad previše o tome pričati, to možete lako pronaći na internetu, samo napišite negdje u na nekom googleu Zen Koan, k o -an. i dobit ćete na stotine. Neki od njih se u, tradicionalno se smatraju kvalitetnijima, neki se smatraju manje vrijednima, ajmo to tako nazvat, ali svi su dizajnirani da na to pitanje koje apsurdno, ne možeš odgovoriti umom i tu je zapravo cijela ideja. Meditirati na nešto znači uzeti neku pitanje, neku situaciju i onda joj naći odgovor zapravo srcem. On kraj uma, bez razmišljanja, jer čim kreneš razmišljati, počneš imenovati stvari, počneš dodjeljivati koncepte i tako dalje. Iste stvar na onom prvom po onoj prvoj tehnici koju sam spomenuo, a to je, recimo, Zen majstor će reći, meditirajte na cvijet. Ideja je da isključiš um. Jer ako pustiš umu, svom mozgu, svom dragom egu, ili džuri, kako god to hoćete znat, da prokomentira tu situaciju, vi ćete sjesti ispred prekrasne ruže i on će reći, a, ruža. <laughs> I to je to. <laughs> Neš ne ti, ruža ko ruža, vidio sam ih sto. Pa opet, ako dopustiš sam sebi da tom fenomenu ispred sebe, tom čudu prirode koje si ti sad onako nazvao ruža i onda odbacio jer šta ima veze, vidio sam to sto puta. Ako to gledaš kao cjelinu, ako je gledaš srcem, ona ima kroz drugu kvalitetu. Zapravo svoj fokus preseliš u desnu polutku mozga koja gleda cijelinu, koja gleda ljepotu, koja ne ulazi u deseciranje detalja. Ako pustite lijevu polutku mozga, odnosno ako pustite svoj racio da prokomentira tu situaciju, on će reći, o da, to je jedna dosta lijepa ruža, malo se rasvala, možda je malo fali vode, ima 68 latica, ove lijeve dvije bi možda bilo bolje skinuti, jer su već lagano ocvale i tako dalje, i tako dalje, ako je gledaš kao cijelinu, to je čudo. Možeš uživati u ljepoti. I ako dovoljno vremena provedeš cijeneći ljepotu cvijeta ili mrava, pazite to, mali mrav ide po podu, i sad ti kažeš mrav, vraga, <laughs> jeste ikad razmislili koliko je, koje je to čudo? Znači to malo biće ima život, ima svijest, e, ono ide u prirodu i traži neku hranu, neke sjemenke, onda je nosi je natrag. On se brine za svoju obitelj, on se brine za svoje pleme, za svoj mravinjak. Uh, on također želi biti sretan, želi biti slobodan od patnje. Uh, on ima gotovo iste kvalitete, one temeljne kvalitete kao što ih imamo i mi. Možda nije svjestan da je svjestan. To je kvaliteta koju imaju ljudi. Znači, mi smo svjesna bića kao i sva ostala bića. S tim dodatkom da smo mi još dobili taj poklon da imamo svijest o tome da smo svjesni. Šta je upitno da li jedan mrav ima, ali svejedno, to ga ne čini manje vrijednim. On je predivan, upravo takav kakav jest, on je savršeno uklopljen, savršeno harmoniziran sa ekosistemom, sa svojim sa obitelji, sa svojim mravinjakom, zna svoju svrhu i smisao, želi biti sretan, želi biti slobodan od patnje, želi biti zdrav, želi živjeti, želi život. I, a kad to svačate, u njemu je beskrajna ljepota. Ako to ne svačate, onda kažete plf, mrav i bacite ga s ruke. Kako biste se radije osjećali? Kako, s, s kojim biste očima radije gledali svijet? Da li oni, ma, mrav, makni mi se, škakljaš me, ili, wow, mrav, čudo života. Okay. Međutim, ono što je najzanimljivije u um, meditaciji na nešto je kad iskoristite taj koncept da odete direktno u centar svog bića. To je malo teško objasniti riječima. Zato ću vas ja provesti kroz jednu meditaciju da vam da ideju šta to zapravo znači. Šta znači iskoristiti meditaciju na neku temu kako bi ta aktivnost postala dio tvog procesa samospoznaje, samorealizacije. Ako hoćete prosvjetljenja, osobno ne volim tu riječ prosvjetljenje, jer kad kažete ljudima prosvjetljenje, deset ljudi kojima to izgovorite svaki ima drugu ideju. Postoje jednostavno neke riječi koje su se s vremenom potrošile. Više niko ne zna što one točno znače. To je, na primjer, prosvjetljenje, pa bog, pa ljubav. Recite li ljudima ljubav i svaki ima svoju ideju. Neko misli da je ljubav samo ono što ima prema partneru, ono romantično seksualna. Neko smatra da je najveća ljubav onu koju ima majka prema djetetu, neko misli da je najveća ljubav patriotizam prema svojoj, ne znam, domovini ili tako. Svaki ima neku svoju ideju. Tako dakle, ajmo, da ajmo reći radije da je meditacija na nešto jedan od izvrsnih alata za samospoznaju. Te ćemo mi to lijepo sad ilustrirati ako se slažete. <laughs> Tako da, smjestite se lijepo u svoju položaj za meditaciju i onda ne brinite, nisam zaboravio, kad se vratimo iz meditacije, a, ojačani tom iskustvom koje ćemo imati u međuvremenu, pokazat ću vam, odnosno objasnit ću vam kako možete koristiti meditaciju na nešto da biste pronašli odgovor vašeg isto, iskonskog bića i vašeg srca na svakodnevne životne izazove i to je nešto što ono apsolutno i svakako preporučam. No dobro, krenimo mi od početka. Smjestite se svoje položaje za meditaciju. Napravit ćemo tri duboka udaha sa pripadajućim izdahom. Udahnite svježu, finu energiju srebrnkastu i onda je izbacite sav stres i sebe. Pa onda ponovno i, I onda treći put i izbacite sve do kraja. Provjerite jeste li zauzeli dobar položaj. Stavite jezik na nepce. I onda usmjerite svu svoju pažnju na stopala i samo ih opustite. Zatim isto na listove i podkoljenice. Pa nadkoljenice i butine. Onda usmjerite svu svoju pažnju na stražnicu. Malo vi se zahvalite. Šta vas tako fino, čvrsto, udobno drži na jastuku? Ako treba malo popraviti poziciju za meditaciju, sad je idealan trenutak. A ako ste zadovoljni, samo pošaljite još jedan val zahvalnosti svoje presvjetloj. I onda opustite donji dio leđa. Pa opustite trbuh, trbušne mišiće i sve unutrašnje organe. Dopustite im ako tako žele da se pretvore u mlohavu kašu. Pa opustite gornji dio leđa. Opustite prsi. I onda opustite ramena. Pogledajte ima li kakve zaostale napetosti u ramenima. Ako ima napravite najbolje što možete da je otpustite. I kad biste mogli spustiti ramena još pola centimetra to bi bilo savršeno. Ako ide ide, ako ne nema veze. Napravite najbolje što možete. Pa opustite grlo, vilicu, zube samo nježno prislonite jedno od druge bez tiskanja vilice. Provjerite je li jezik na pravom mjestu. A onda opustite usne. obraze i opustite oči. Pogledajte li oko oči u kakve napetosti, da li kapci malo trepere. Ako trepere, samo kapke učinite malo težima, neka malo čvršće nasjednu na donji dio oka, na vjeđe. Ako to nije sasvim pomoglo, onda uvucite malo oči unutra, kao da pokušavate bez micanja glave pogledati svoj potiljak. I onda opustite obrve, čelo, tijeme, malo omekšajte lice, nabacite mali osmijeh na rubove usana, i dopustite da vas to malo veselje koje se time dogodilo preplavi po cijelom tijelu. Onda osvijestite glavu kao je jedinstvenu cijelinu i cijelu je opustite. Pa zatim cijeli gornji dio tijela od struka prema gore osvijestite kao je jedinstvenu cijelinu i naredite mu da se opusti i za kraj cijelo tijelo zaokružite mjehurom svoje prisutnosti svjesnosti i dopustite mu da se opusti i nastavite pratiti svoj dah i neće proći puno u naš prostor mentalni će doći neka misao. Možda će iskočiti neka emocija. Možda će se pojaviti neka slika, neko sjećanje. Neka ideja koja nam radi tjeskobu. šta god da se desi, primijetite da se pojavilo unutar prostora vaše svijesti bilo koja misao, emocija, percepcija. Možda ste nešto čuli, možda ste nešto namirisali. Možda osjećate nekakav dodir, odjeće sa svojim tijelom. Sve to postoji u nekakvom prostoru. Međutim, pozadina na kojoj se to sve događa je tu bila prije percepcije. Znači da bismo uopće mogli percipirati misao, mora postojati nešto prije. Misao je sekundarna. Postoji nešto što prethodi, našim mislima, emocijama, percepcijama, senzacijama. Čak i kad nema ni jedne misli, ni jedne senzacije, postoji nešto. Postoji nekakva prisutnost, postoji nekakva svijest. I unato tog prostora Dolaze, odlaze, prolaze, neke se zadrže, neke ne. Sve naše misli, emocije, senzacije, percepcije. I ta pozadina koja je svjesna dolaska i odlaska misli, dolaska i odlaska percepcija je primarna. i u stanju je promatrat sve te događaje kako se jednostavno izmjenjuju ko na tekućoj vrpci. I ona je zapravo jedini subjekt naših percepcija. Možete reći, ja imam misao ili ja vidim misao ili ja imam emociju, ja primjećujem da sam ljut, sretan, nervozan, radostan. Ali tko je taj koji to vidi? Tko je subjekt te percepcije? U svakom od ovih izjava imamo subjekt i objekt. Znači nešto primjećuje i vidi misao, emociju, senzaciju, miris, okus. Šta je to? Tko je ta ja koji je u pozadini svih senzacija? Pa ću vas pozvat da to istražimo nikakve odgovore ne namećemo, ovo je direktno osobno iskustvo. Usmjerite svu svoju pažnju na subjekt. Znači, postanite svjesni da ste svjesni. I samo budite u miru. Budite tihi kao da ste na nekom koncertu klasične glazbe ako se pojavi neka misao samo je kažite Pš, tiho slušam i samo promotrite taj subjekt taj to čemu nećemo dati ni ime jer čim mu damo ime odmah će ga um na neki način uzeti za sebe ta neka prisutnost koja stoji u pozadini, koja primjećuje dolazak i odlazak misli, emocija, senzacija, percepcija, samo je, samo usmjerite sav svoj fokus na nju. Time smo zapravo ujedinili promatrača i promatrano. Odnosno, promatrač gleda samog sebe. sad ćemo malo ostati u tišini, a ja vas pozivam da odgovorite na sljedeće pitanje. Odnosno, nemojte tražiti riječi, nemojte misliti o ovome. Samo pogledajte, direktno pogledajte, imajte direktno iskustvo ovog pitanja. A pitanje je da ta prisutnost može govoriti šta bi rekla o sebi? Kakve kvalitete ima ta prisutnost? Idite on kraj riječi. Nemojte pokušavati formulirati odgovor. To ćemo kasnije. A ako bude trebalo, to ćemo kasnije. Nemojte pokušavati složiti nikakav esej. Samo direktno iskustvo. Pogledajte koje kvalitete ima ta prisutnost. I kako bi ona samu sebe opisala ili šta bi ona o sebi rekla kad bi mogla govoriti. Ovo možda izgleda banalno ili nekorisno, ali zapravo ovo je jedino apsolutno istinito znanje, a to je spoznaja svijesti o samoj sebi. I pitamo svijest, koje je tvoje iskustvo same sebe prije bilo kakve druge misli, percepcije, emocije? Koje je tvoje direktno iskustvo tvoje svijesti? direktno iskustvo svijesti koja gleda samu sebe Da bi svijest pisala iskustvo same sebe, prvo mora dati samoj sebi ime. I u našem jeziku, u našoj kulturi je uobičajeno da takvim pojavama i situacijama damo ime ja. I sad pitamo to ja koje je primarno iskustvo? tebe, odnosno tog ja. Jedini odgovor koji sa apsolutnom sigurnošću možemo dati je ja jesam. Kad god kažemo ja jesam, opisujemo iskustvo svijesti o samoj sebi, tako da zapravo ja jesam ne dolazi iz uma ono dolazi on kraj uma ali ajmo sad malo pritisnut to ja tu našu svijest da nam kaže nešto još o samoj sebi ajde nemoj se sramiti daj nam još nešto ok ja jesam u redu šta još Nemojte ome misliti. Ovo je opis iskustva samo pogledajte. I tu svijest ostaje u tišini. Ne može ništa dodati na ja jesam. Ne bi rekla ja sam u dubokom miru, zato jer ne pozna nemir. Svijest prethodi svim mislima, emocijama, percepcijama. Ne bi rekla ni sretna sam, jer ne zna za nesreću. Ne bi rekla niti vječna sam, jer ne zna za vrijeme. Ne bi rekla ni beskonačna sam, jer ne poznaje konačnost. I svaki put kad mi kažemo, čista svijest je mirna vječna, sretna, bezujetna ljubav, to je samo opis kroz. Um. Svijest nije ni mirna, ni vječna, ni sretna u svom vlastitom iskustvu ona samo jest. I zato je ja jesam najviša spiritualna istina. Ovo je vrhunac sve spiritualnosti, jedina apsolutno točna izjava koju možemo u životu primijetiti. Ali pošto ga stalno imamo, pošto je ta prisutnost stalno s nama, vrlo joj je lako propustiti. i recimo jedna disciplina uh, filozofska koja se bavi upravo s ovim je indijska advaita vedanta. Advaita znači nedualnost, znači jednota, a vedanta je veda anta, što znači kraj znanja. Kad um shvati što doista znači ja jesam, on se jednostavno preda. On ne može podnijeti to znanje i nastane tišina. I pustit ću vas još par minuta. Samo imajte direktno iskustvo svoje svijesti, svog ja, koje je u pozadini svih događaja, koje prethodi svim mislima, emocijama, senzacijama. Samo je usmjerite sam svoj fokus na svoje vlastito ja, Promatrajte svoju svijest, budite svjesni svoje svijesti i samo budite u tišini. I ovo vam je stanje uvijek dostupno. Ne ovisi ni o čemu. Vaša je svijest uvijek prisutna, uvijek je tu. Uvijek ima iste kvalitete. Ako hoćete to izreći riječima mira, ljubavi, zahvalnosti, radosti, tišine, ali zapravo sve to samo možete skratiti sa ja i jesam. I usmjeriti svoj fokus na ono što je uvijek s nama, što je uvijek prisutno, što nam uvijek može dati utočište. I u najtežim trenucima. I jednom kad dohvatimo ovu mudrost, naš se život kompletno transformira. I dalje učestvujemo u životu sa, čak sa puno većim veseljem i sa puno većom hrabrošću i samopouzdanjem neko ikada do sada. Ali sve ove sitne, dnevne problemčići i boljetice samo otpadnu. Zato ćemo ostati još samo 15 sekundi u zahvalnosti za ovo najviše od svih spiritualnih učenja. Općenito najviše učenje koje, koje nam je dostupno u veliku misteriju. I u zahvalnosti na svim učiteljima koji su kroz stoljeća neumorno radili da bi ova znanje, ova mudrost preživjela, došla do nas bit ćemo zahvalni što smo se uopće rodili kao čovjek koji može percipirat svoju vlastitu svijest, a i onda što smo imali sreće da dođemo u kontakt s tim učenjem da ćemo lagano pronaći svoj put van iz meditacije, malo pustit svoje osjetilo vanjski svijet, malo postat svjesniji, dodira mirisa zvukova. I kad ste spremni u svom tempu, bez ikakve žurbe, malo ruke, naslonite ih na oči, upijte pranu, vitalnu životnu energiju. I kad ste spremni, otvorite ruke poput prozora. To je bila meditacija na ja jesam. Vrlo slična ako je meditacija, ako vam više paše meditirati na pitanje, a ne na stanje, vrlo slična je meditacija na tko sam ja. Ista je stvar. Zapite, uđete u ovaj prostor svijesti, promatrate misli, percepcije, emocije kako prolaze, zapitate se ko gleda kroz moje oči, ko sluša kroz moje uši. Tko je taj koji je svjestan ove misli? Značite, možete reći na primjer sad mislim ovako, a lani sam mislio drugačije. Ko je taj koji je svjestan tvoje misli? Naizgled banalno pitanje, ali zapravo odvede vas u sam centar vašeg bića. I po Mana Ramana Maharshiju, jednom od najvećih indijskih mistika, jedina meditacija koja ti u životu treba je samo da šta veći dio dana boraviš u iskrenoj znatiželji oko toga tko sam ja. Također, na neki način je srodna ili slična metameditacija, to je meditacija na bezuvjetnu ljubav. Imate je na našem YouTube kanalu, imate i na web stranicama manifestiranje.com, snimili smo je u nekom trenutku, gdje se zapravo dovedete u stanje bezuvjetne ljubavi kroz trik, ali da vam ne kvarim užita kako to niste radili. I onda dopustite bezuvjetnoj ljubavi da vas ispuni i samo uživate u njoj. I ta vibracija je vrlo nekompatibilna <laughs> sa lutejućim mislima, sa tjeskobama, sa strahovima kad se ubacite u prostor bezuvjetne ljubavi, što je zapravo i jednostavno sve što treba je se sjetit se nekog bića, obično biće najlakše. Može biti čovjek, tipa vaš partner, vaše dijete, ne mora, može biti kućni ljubimac, može biti stablo, bilo koje biće koje doista istinski volite. I samo dopustite tom sjećanju da vam zapali srce, da vam srce malo omekša, da vam se otvori, da se malo zagrije i samo promatrate to stanje, jer promatranje stanja bezuvjetne ljubavi je vrlo, vrlo, vrlo srodno promatranju svoje prave prirode, odnosno svog izvora, što smo sad radili, pozadine svih emocija, senzacija, percepcija i tako dalje. I to je, sad ću se nadovezati na ono što sam vam obećao na početku. Ove se meditacije mogu koristiti i za rješavanje osobnih dilema pogotovo onih životnih situacija koje vam u umu naprave košmar e, na primjer dođe vam ponuda za drugi posao e sad on ima neke pluseve i minuse s jedne strane to je možda malo više novca s druge strane malo vam je manje taj posao drag od ovog kojeg sad imate a osim toga ovdje volite ove kolege tamo ne znate i kad ako idete razmišljati o tome i pisati neke pluseve i minuse to samo ispadne konfuzno umjesto toga malo se centriraš malo se sjedneš i spojiš se sa izvorom a, svoje svijesti malo promatraš tu svijest i onda postaviš to pitanje postaviš ga kao da ga izgovoriš u nekoj velikoj dvorani koja cijela odjekuje i recimo date toj situaciji ime recimo da no, moj posao da se da i samo kažete moj posao. I onda pustite da to pitanje malo odjekuje u vašoj glavi i da se lagano stiša i onda ostanete u tišini. Ako dođe neka misla, neka lijeva, ono, ja je zaboravio si skuhat ručak, kaže, slušam. <laughs> I čekaš da ti odgovor dođe bez razmišljanja. To me je cijela, cijela ideja. Jer um će onda početi, je, znaš, tamo je bolje, ode, lakše dođeš. možda dobijete ponudu da se preselite u drugu državu. Isto, košmar. Šta sad? Tamo je ovo bolje, ovo lošije, klima je lošija, više je novca, tamo mi je sin, ovamo su mi prijatelji. Ja! Samo otvoriš srce, uđeš u svoj prostor, osvijestiš promatrača, napraviš taj mali prostor tišine i postaviš to pitanje i onda ostaneš u tišini. Ponekad odgovor dođe jako brzo, ponekad ne dođe uopće za vrijeme meditacije, čak često se to desi, nego vi ostanete desetak, 15, 20 minuta u toj tišini i ima to si čekao da se nije dogodilo ništa. Samo nastavite osluškivati. I možda danas, možda sutra, ali unutar dva, tri dana, znat ćete šta vam je radite. Sad pazite ovo, ako vam odgovor dođe u obliku riječi, pojavi se misao, ja ipak mislim da bi bilo bolje ostati na starom poslu. To je došlo iz ega. Ali ako vi osjetite u srcu, osjetite da je odgovor očit, da jednostavno jedna od te dvije opcije je, mm, ono, rastopi vam se srce, a druga opcija je, eh, ha, ha, možda, ne znam, ima to svojih prednosti. Onda ono prvo. Znači, meditirati na nešto zapravo znači postaviti pitanje, u nekim tradicijama, recimo šamanskim, oni će vam reći da, da postavite namjeru, to je isto. To isto. Znači, postaviš namjeru, moja namjera je saznati odgovor na pitanje da li uzeti novi posao, da li se preseliti u drugu državu. Šta god? I onda samo zaboravit. Nekako to pitanje ostane visiti u glavi, u zraku. Ali, ono što vi zapravo želite je napraviti što je moguće veći prostor tišine koje će u nekom trenutku rezultirati time da se odgovor spusti u srce. I kad imate odgovor u srcu, to je to.